Jako mi je drago što smo večeras svi ovdje zajedno da otvorimo prvi, znači, muzej voštanih figura koji se nalazi baš u Jagodini, gdje sam ja inače predsjednik. Jako mi je drago što unutra ima puno ljudi, voštanih figura, inače... Da smo izduvati. Inače, drago mi je što u muzeju imamo i najboljeg sportistu planete, najboljeg ikada Đokovića, znači najboljeg fudbalera na svijetu. Izvinite gospodine Palma, ali Novak Đoković nije fudbaler. Pa ko je onda sportigra? Ko je sportigra?